dolazite? Predsjednik nema godišnji. Nemam godišnji, mogu se prebaciti na Hvar i onda oblačiti odijelo na plus 40 svaki drugi dan, što ću vjerojatno napraviti. Šta, ništa o Bosni i Hercegovini. Nemate pitanja. Šta je ništa ovo, nemate, to ne vjerujem. Smanjivanje ovlasti predsjednika, imate li kakve informacije, danas najavljaju na već 2 mjeseca. Pitajte Plenković, samo nek se igra. Jel imate vi kakve informacije? Nemam informaciju, mene to ne zanima. Ja mogu znam li oni šta... vama ukinuti? Nema. Neće se ni usuditi. Jer to čak ni pomaknu čovjek neće pomoći. Jedno je kad prtljate po ustavu, drugo je kad dirate na vitalne organe. Dakle, prtlja se stalno, čupaju se nokti, ušne resice, ubada se, konstantno se to pokušava raditi, međutim, obrana je vitalni organ. Pluća, ne znam, jetra, srce. Dakle, to dirati bez suglasnosti predsjednika, ono, opasno. Ali o tome se Plenković mora očitovati. Kao i u...